Čuo sam danas da je gospodarski program HDZ-a kao Bigfoot. Mnogi se kunu da su ga vidjeli, ali nema dokaza da postoji. Pa HDZ je u oporbi, nije vladajuća stranka. Da je vladajuća, već bi program bio u provedbi. Dakle, sad je program donesen na način da se još dorađuje i sa inozemnim partnerima i to je važno. Kad ćemo ga vidjeti? Dakle, kad će biti iznesen javno da ga novinari mogu vidjeti? Kad bude vrijeme, mi smo oporbena stranka i mi imamo pravo definirati i vidjeti kad je pravi trenutak za to. Ono što bi mi radili je u biti ono što su i glavne preporuke svih međunarodnih čimbenika koje vlada niti razumije, niti čuje, niti sluša, a to je u biti okrenuti se prvo svojim srednjim i malim poduzetnicima, jer naši uspješni poduzetnici su najbolja pozivnica za investitore izvana. Ako naši poduzetnici nisu spremni ulagati i širiti svoje poslovanje, kako možemo očekivati da će doći netko izvana u Hrvatsku? Kako otvoriti i pomoći svojim poduzetnicima tako da stvaramo povoljno poslovno okruženje? To je najveći problem Hrvatske. Kad gledamo ocjene konkurentnosti Hrvatske, uvijek se javlja kao jedan veliki minus, nepovoljno poslovno okruženje. I evo, ministar je rekao kako je ovaj posjet u Ameriku jako dugo pripreman i planiran. Meni premijer djeluje potpuno nepripremljeno, kao da ne zna iz koje države dolazi. Dakle, prvo što je rekao, kaže, sjajna infrastruktura. A baš u ocjenama konkurentnosti Hrvatske jedna od nižih ocjena ide na infrastrukturu, posebno ulaganja u nove tehnologije, u znanstvenu infrastrukturu. Dakle, ne može isticati potencijalnim investitorima kao plus nešto što je potencijalni minus. S investitorima se treba razgovarati iskreno, otvoreno i jasno im reći na što dolaze. Sljedeći korak koji je jako bitan i za naše poduzetnike, pa onda i za investitore izvana, je jasno im ukazati na sljedeće godine u njihovom poslovanju što ih zapravo očekuje u poreznom smislu i u smislu različitih parafiskalnih davanja i nameta. Kad vi imate sustav koji se mijenja iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec, preko noći, to stvara jednu nestabilnost i nepovjerenje. To tjera i naše poduzetnike, to tjera i investitore. I ne možete biti uspješni. I onda premijer kaže, baš sam namjerno zapisala jer je vrlo interesantno koji izraz koristi, kaže, oni će vidjeti i znaju vlada da Hrvatska ima vladu koja zna što hoće. Ako Hrvatska nešto nema, to je vladu koja zna šta hoće. Ova vlada apsolutno nema pojma što hoće i to pokazuje svakim svojim korakom, pa i zato i potjerala sve investitore i zaustavila apsolutno svaku poduzetničku aktivnost. Tako da i dovela, evo, 11. kvartal pada prestrašno.